Ja sam Mira Zbjeganović i krećem u 7. razred. Redovno dolazim u školu i trudim se jer želim postati policajac. Sva djeca treba ići u školu kako bi ostvarilo ono što žele. Ja vjerujem da ću svoju želju ispuniti i da ću postati policajac. Zovem se Samira Ramić, sad ću 9. razred. Kad završim osnovnu školu, planiram upisati trgovačku. Kao moja sestra, jedna je završila školu, sada radi, a druga još ide. Voljela bih raditi u trgovini, sviđa mi se taj posao i tako bih upoznala puno ljudi. Projektom Ostajemo u školi. Željeli smo zapravo po ko zna koji put naglasiti koliko je obrazovanje značajno za svako dijete, za svaku odraslu osobu i za svaku zajednicu. Željeli smo doprinijeti koliko je god to moguće tome da svako dijete koje živi na području Unsko-Sanskog kantona ima jednake ili barem približno jednake šanse da se obrazuje. Iako živimo u 21. stoljeću koje podrazumijeva stalnu potrebu ljudi da svakodnevno uče, nažalost, ne samo kod nas u Bosni i Hercegovini, nego širom svijeta još uvijek su milioni djece izvan obrazovnog sistema. Obrazovanje je jedini ključ za izlazak iz bijede, siromaštva, marginalizacije. Obrazovanje je jedina šansa za djecu, a posebno onu iz ugroženih društvenih grupa, da ostvare svoje pune potencijale.